Grupa žena kreće se kroz šumu u centralnoj Boliviji. U potrazi su za drvetom imena Copaiba. U ovim predjelima Copaiba je poznata i kao čudesno drvo. Posjeduje brojna ljekovita svojstva. Ulje Copaibe ljekovito je i dobro za liječenje reumatskih bolova stomačnog čira kao i za reguliranje krvnog tlaka. U ovom dijelu zemlje najbliže bolnice udaljene su satima, pa je ono važan lijek i glavni sastojak mnogih lokalnih proizvoda. No šume u kojima raste ovo drvo izložene su prijetnjama poput nelegalne sječe i raščišćavanja prašume za poljoprivredne parcele. Tužno je vidjeti područja u kojima nije ostalo ni jedno drvo, mjesta koja liče na pustinje. Tu su i klimatske promjene. Samo u 2019. Boliviju su zahvatili požari, a uništeno je više od 4 miliona hektara šumske površine. Za starosjedilačku zajednicu uništavanje šume ne predstavlja samo prijetnju da će izgubiti stanište, već i neprocjenjivo znanje o ljekovitom bilju koje je se prenosilo s koljena na koljeno. Amazonija je dom za desetke hiljada biljnih vrsta što je čini mjestom s jednom od najvećih bioraznolikosti na zemlji. Ujedno je veliki izvor prirodnih lijekova. Ako se hitno ne preduzmu koraci, pojedini stručnjaci za životnu sredinu smatraju da bi tajne ljekovitog bilja mogle biti izgubljene zauvijek. Gubimo mnoge vrste ljekovitog bilja, stoga promovišemo aktivnosti prikupljanja sjemenki i pošumljavanje, kako bismo ovu tradiciju održali u životu. Ova praksa je dugi niz godina dio ove kulture i bila bi šteta izgubiti je. Ulaskom u partnerstvo s akademskim institucijama i neprofitnim organizacijama, ove žene pronašle su tržište za plasiranje Copaibinog ulja i njegovu upotrebu u modernoj medicini. Njihove tehnike branja mnogi smatraju modelom održivog preduzetništva u Amazoniji, no uspjeh će ovisiti o očuvanju same šume.